Nedaleko od Biograda na moru, 10 kilometara istočnije, smjestilo se selo Vrana. Mjesto je ovo koje čuva nevjerojatne priče iz nekih davno minulih vremena. Pažnju posvećujemo ostacima starog grada, čija povijest započinje početkom 11. stoljeća. Prvi spomen Vrana je svakako krunidbena darovnica kralja Zvonimira, kad se on kruni 1076. godine u crkvi Svetog Petra i Mojsija u Solinu, gdje on daje svoju krunidbenu darovnicu, odnosno daruje papi samostan koji se naziva Vrana sa svim svojim pokretnim i nepokretnim dobrima, da zauvijek služi kao gostinjac papi i papinim legatima na putu u Hrvatsku ili na putu kroz Hrvatsku. Od tad se to ujedno spominje kao i mjesto gdje se čuva insignije Hrvatskog kraljevstva, odnosno kruna i žezlo hrvatskih vladara, kojemu je papa poslao po svom poslaniku, opatu Gebizonu, prilikom njegove krunidbe. Vrana je bitna u tom razdoblju jer je to prvo diplomatsko središte na području Hrvatske, mjesto gdje se čuvale insignije Hrvatskog kraljevstva. Nakon pada Hrvatske pod mađarsku krunu, odnosno dolaskom Kolomana i bici na Petrovoj gori. Vrana je još neko vrijeme interesantna, sve do 1125. godine kad je Mlečani uništavaju Biograd i nestaje krunidbena katedrala iz koje su vranske insignije putovale, u samu katedralu bi se kralj krunio, dvostruko. Koloman se krunio, odnosno mađarski vladari u tom samom početku se krunili sa mađarskom krunom u Mađarskom i hrvatskom krunom u Biogradu. Nakon uništenja Biograda te 1125. godine Vrana gubi značaj i papa je daruje templarima. Usmena predaja govori kako su prije templara ovdje obitavali benediktinci, koje je pokosila epidemija kuge, te je papa samostanski posjed predao na upravljanje templarima, redovnicima nastalim u Svetoj zemlji za vrijeme križarskih ratova. 1136. godine tijekom križarskih ratova nastaju naravno unutar križarskih ratova i templari, dakle vitezovi koji su se borili u to vrijeme na strani kršćanske vojske. U Jeruzalemu osnivaju svoj red na temelju hrama u Jeruzalemu, dakle gledajući sva ta brutalna događanja tijekom tih križarskih ratova, potiče se taj religijski element i na taj način templari su kasnije došli, kažem, 1136. godine i u Vranu, gdje su imali doista jako velikoga i crkvenoga i političkoga, ali i ekonomskoga značaja, s obzirom da je grad tada bio opkopljen, dakle imao je svoj most, dakle govorimo o jednom srednjovjekovnom gradu, vrlo važnome i geografski, ali i geostrateški u to vrijeme. Koliko je grad Vrana bio važan, govori nam i činjenica da su se tu čuvale i krune ugarsko-hrvatskih kraljeva, da je sam kralj Bela došao u Vranu tamo polovinom 13. stoljeća, ali i da su nakon templara, nakon dokinuća njihovoga reda, 1312. godine došli tamo i Ivanovci ili Hospitalci, isto tako red koji je nastao iz ovih križarskih vojni, iz redova križarskih vitezova koji su u Jeruzalemu brinuli za hodočasnike, za one koji su imali potrebu biti ugošćeni, otuda i taj hospital kao hospici, dakle mjesto ugošćavanja, i to se događalo i u Vrani. Templari su dodatno utvrdili srednjovjekovni grad jakim i visokim zidinama u 3 prstena, pred tvrđavom i obrambenim opkopom. Vrana je tijekom srednjovjekovlja bila ugledno sjedište viteškim redovima u Hrvatsko-ugarskom kraljevstvu, vrhovno sjedište templara na području Ugarske i Slavonije, te najvažniji templarski posjed na ovim prostorima. Vranski priorat bio je vrlo moćan. Vranski prior je i danas pomoćni biskup Zagrebačke biskupije, nosi titulu Vranskog priora, u crkvenim redovima ona se još uvijek koristi.
Što znači vranski prior, što znači samostan u Vrani. U to doba samostan u Vrani je na čelu ugarsko-hrvatskog jezika, što znači da je to glavni samostan u ugarsko-hrvatskom kraljevstvu. Ujedno prior vranski, odnosno upravitelj samostana, odnosno upravitelj svih samostana, je ujedno jako često, ne uvijek, znači ban hrvatski, kraljev namjesnik i savjetnik. Bitnih imena koje bi mogli izdvojiti što se tiče samih vranskih priora su, ne znam, Petar Berislavić, Bartok Berislavić, Ivan Paližna, svakako jedan od najpoznatijih. Znači, kad smo kod Ivana Paližne, valja spomenuti da je on poznata povijesna ličnost i jako važna za hrvatsku povijest, upravo zbog svojih ideja i, ajmo to nazvati, utjecaja na dinastičke borbe tada u samoj Hrvatskoj i Slavoniji koje su se događale, pa čak u jednom trenu i htio ujediniti Hrvatsku i Slavoniju pod bosanskim kraljevom tvrtkom, znači osloboditi se tuđinske vlasti, pri čemu u jednom trenu zarobio i kraljicu i njezinu majku, kraljicu Mariju i njezinu majku Elizabetu, tako da on je svakako jedna od bitnijih ličnosti. Koliko je Vrana bila važna, evo možemo i spomenuti u kontekstu i nedavnoga dolaska relikvija Svete Hedvige u crkvu Svetog Šime u Zadru. Upravo ona zajedno sa svojom sestrom Marijom i svojom majkom Elizabetom su isto tako negdje u drugoj polovini 14. stoljeća, 1383. ako se ne varam, pohodile Vranu. Evo, i to nam govori koliko je Vrana zapravo bila važna kao crkveno, političko i ekonomsko središte ovoga kraja. Koliko su vranski priori u to vrijeme bili moćni govori i činjenica kako su se često uplitali u dinastička previranja i borbe za krunu. Nakon smrti Ivana Paližne i nakon završetka tih dinastičkih borbi, znači Dalmacija je prodana i samostan dolazi u posjed, odnosno tvrđava već tada dolazi u posjed Mlečana, koji su tu do 1537. godine, odnosno 1538. godine kad tvrđava pada pod, znači, Turke. I Turci su tu do 1647. Kad Mlečani i Hrvati zajedno sa njemačkim plaćenicima i ostalima osvajaju samu Vranu i Turci se više nikad nisu vratili u tvrđavu jer je tad razrušena. Tad, znači, Vrana kao nije više toliko utjecajna u tom razdoblju sve do 1699. kad ponovno spada pod vlast Venecije. Templari su se u Vrani zadržali sve do ukidanja ovog viteško-redovničkog reda od strane francuskog kralja Filipa Lijepog. Naslijedili su ih Ivanovci, koji ubrzo postaju snažna društvena i politička institucija. Mnogi vitezovi iz reda Templara prešli su u Ivanovce. To su bile permutacije koje su na nekakvoj, ajmo reći, redovnoj liniji tekle. Naime, danas je to pitanje Templara vrlo zanimljivo i u povijesnom kontekstu. Ima jako puno znanstvenih monografija, radova koji u širokom spektru promatraju Templare. Pa tu onda na neki način znanstveno govoreći koketiramo od nekakvih teorija zavjera o tome tko su zapravo bili Templari do recimo relativno novih spoznaja koje su utemeljene na arhivskom gradivu, istraživanju arhiva, ali svakako možemo reći da kao i uvijek u povijesti, Templari su platili ceh ovim političko-crkvenim igrama i spletkama koje su se sigurno događale, pa evo, možemo reći i danas ih na neki način možemo pratiti u modernom svijetu, a kamoli ono vrijeme kada je kralj ili car imao veliki utjecaj, s druge strane papa, ili kao ne samo poglavar katoličke crkve, nego i poglavar jedne države, koja je imala svoju vojsku, koja je imala svoju unutarnju strukturu, evo i sigurno u toj konstelaciji na ovim našim europskim prostorima, a u kontekstu evo svih onih stradanja povijesnih koji su zabilježeni, evo jasno je da su i danas Templari onako izazovna tema.
Nevolje za stari grad Vranu dolaze s mletačkim preuzimanjem ovoga našega prostora južne Hrvatske, Dalmacije, kako mi ovdje kolokvijalno volimo nazvati, gdje Mlečani nisu dovoljno pozornosti svakako davali starom gradu Vrani, jer im je bio važniji ovaj priobalni pojas i gradovi na moru, s obzirom da se Venecija smatrala kraljicom Jadrana i gospodaricom Jadrana, i to će naravno dodatno donijeti nevolje s osmanskim prodorima na ove naše prostore i konačno u 16. stoljeću će Vrana i pasti pod osmanlijsku vlast i znamo iz povijesti kako se sve to događalo, dolazi do permutacija stanovništva, do velikih gospodarskih nevolja za zadarski kraj na osobit način, i to će tako trajati sve tamo do polovine 17. stoljeća kada će general Leonardo Foscolo u konačnici osloboditi Vranu od osmanlijske vlasti. To je u biti dekadencija, možemo reći, jedna staroga grada Vrane, koji će i u kasnijim ratnim stradanjima i osobito tijekom drugog Morejskog rata, pa onda dolaskom novoga stanovništva dolaze i novi problemi i za mletačku vlast, pa onda kasnijim padom Mletačke republike ovdje će se u kratko vrijeme izmijeniti francuska uprava, austrijska uprava i jenjavački interes uopće za stari grad Vranu, koji možemo reći od tih vremena pa do danas polako kopni, i sad znamo i vidimo u kakvom je stanju. Od starog grada Vrane ostali su tek obrisi burne i slavne prošlosti. Zidine šutljivo čuvaju uspomenu na minula vremena. Svaki kamen svjedok je kraljevske prošlosti iz srednjeg vijeka. U Vrani se trude otrgnuti Zaborovu priču o starom gradu. Zadatak pred njima velik je i vrijedan. Valorizacija i obnova neprocjenjivog povijesnog lokaliteta. Trenutno radimo na valorizaciji Vrane. Tu smo već dobili 2 projekta, jedan za biciklističke rute i jedan za agrobiosfera Vrana. Ne znam se koji projekt bolje od drugoga. Naglašavam, dobili smo samo za projektno-tehničku dokumentaciju. Znači da idemo polako, staloženo, korak po korak, tako da bi danas, sutra naša Vrana postala jedno pravo mjesto za život. Što će ti projekti donijeti ovom dijelu? Pa nadamo se ono što većinom svi govore već zadnjih 10-15 godina, da ćemo tu našu sezonu produžiti na zimske mjesece, da ćemo dovesti tu nekakve goste malo bolje platežne moći. Nadam se da ćemo to uspjeti, ali naglašavam, to su još sve u povojima, još projektno-tehnička dokumentacija. Okupili smo jedan vrhunski tim ljudi koji radi na tim projektima. Nadamo se da ćemo uspjeti sve završiti u roku. Rok je 5. mjesec 2025. godine. Trenutno smo završili nabave za studije izvodljivosti, sad radimo nabavu za projektno-tehničku dokumentaciju koja bi trebala izaći kroz nekih 20 dana. Tako da to je projekti vrijednosti preko 400.000 eura, oba projekta zajedno, Tako da ovaj stari grad pokušavamo dignuti na neku novu razinu, da turisti mogu doći tu, posjetiti, napraviti nekakvu turu po njemu, upoznati se sa povijesti. Tu planiramo kroz stari grad predstaviti Maškovića Han i sve ostale vrijednosti koje Vrana ima, a hvala Bogu ima ih. Ja sam mještanin Vrane, tako da sam izrazito ponosan na to, ali s druge strane smo na neki način i tužni, jer trenutno kako je stanje staroga grada, mislim da je to sramota svih nas, bez imalo ustrčavanja, tako da smo planiramo na jesen jednu veliku akciju čišćenja. Mi kao predstavnici našeg sela, to su prije 20 godina radili hrvatski branitelji naši, ali sad je došao red nas mlađe, tako da se nadam da ćemo okupiti velik broj ljudi, da ćemo napraviti tu, kako mi to znamo, napraviti jednu malu fešticu, ali da ćemo odraditi posao i da ćemo kroz nekih naredni period, neću reći godina, da budemo ponosni na naš ovaj stari grad. Prije nekoliko godina započela su i arheološka istraživanja koja će dodatno osvijetliti dio prošlosti staroga vranskoga grada. Mi smo započeli istraživanja u suradnji sa Sveučilištem u Zadru, odjelom za arheologiju 2017. godine,
i svake godine vršimo istraživanja. Započeli smo istraživati ovaj dio, znači ulazni prostor u samu tvrđavu i odavde ćemo se širiti dalje. Znači tu su, što su nama najbitniji ostaci arhitekture, međutim ima dosta nalaza novca, oružja, topovskih kugli, raznih projektila bacačkog oružja, konjskih potkova, ormi, opreme, tako da je jako lokalitet bogat, međutim možemo reći da smo mi tek zagrebli površinu, a istraživanja arheološka koja će se dogoditi u budućnosti će svakako rasvijetliti nam ovaj dio poznanica koje se vežu za samu Vranu. Svaki povijesni lokalitet sa sobom donosi različite predaje, legende i mitove. Vranska legenda pak govori kako su moćni templari iza sebe na ovom području ostavili iskriveno zlato. Ljudi vole legende i priče i na neki način to je čak i simpatično, međutim dolazimo do problema onda kada te legende se žele pod svaku cijenu implementirati u neki, ajmo reći, znanstveni diskurs, kada se ljudi koji možda ne poznaju dovoljno sve objektivne, kad kažem objektivne, mislim na ono što je moguće danas u smislu dostupnosti nekakvoga, bilo arhivskoga, bilo arheološkoga ili nekog drugoga izvora koji nam može pomoći bolje razumjeti kontekst vremena i prostora, jer ljudi vole se baviti takvim temama i držati ih zdravo za gotovo. Naravno, evo, potrebno je biti, kažem, realan i polako secirati ono što doista možemo saznati iz dostupnih povijesnih vrela i onoga što ostaje na razini legende. Ali opet kažem, evo, legenda kao takva je sasvim legitimna i ona će se sigurno i usmeno prenositi i dalje. Turistički potencijal već je prepoznat. Stari grad uz obližnji obnovljeni Maškovića Han predstavljaju jedinstven spoj srednjovjekovne arhitekture tek korak od obale. Treba reći da smo mi općina koja veći dio svog smještajnog kapaciteta turističkog ima na obali. Međutim, Vrana je nezaobilazno mjesto gdje mi goste upućujemo kao jedno atraktivno izletište naslonjeno na povijest, jer mi u našoj novoj komunikacijskoj strategiji koja poziva ljude da istraže, istraže okruženje, Reveal the Gardens, otkriju vrtove, još jedna poruka Hear the Stories, poslušajte priče. Tako da posebno dajemo naglasak na ovaj dio koji je prebogat poviješću od najranijih dijelova pa do srednjeg vijeka i tako dalje. Važno je naglasiti da turisti koji budu upućeni ovdje su oduševljeni jer imaju priliku osim uživati u divnom okruženju gdje imamo izvor vode Pećina, gdje imamo predivna polja, jaruge što mi zovemo ili potočiće. Tu je Maškovića Han u kojem možete konzumirati hranu i možete noćiti. A osim toga, evo, mi se nalazimo ovdje u srednjovjekovnom gradu Vrana, u Templarskoj utvrdi, koja obiluje pričama, gdje smo mi turistima na ulazu na početnoj tabli zajedno s Parkom prirode prezentirali ukratko povijest ovog naše kulturne baštine, gdje vjerujem da ponesu sa sobom jednu lijepu uspomenu jednog spoja uživanja u moru, ali one dodane vrijednosti, a to je istraživanje etnokulturne baštine zaleđa jedne male općine kao što smo mi, koja ima se pohvaliti sa toliko bogatom poviješću što možda i neke veće destinacije nemaju. Tako da, evo, koristimo svaku priliku da turiste koji dođu kod nas u Infocentar svakako putimo da istražu ovaj divan prostor koji nudi Vrana sa svojim okruženjem, sa svojom poviješću i svakako u tom segmentu treba naglasiti da smo mi htjeli gostima približiti, odnosno oživjeti slike povijesti, tako da smo organizirali već tradicionalno 15 godina organiziramo Dane vitezova vranskih. To su srednjovjekovne viteške bitke koje traju 2 dana. Ove godine ćemo ih imati po prvi put u srpnju, jer velik broj gostiju u srpnju koji dolazi je nas kontaktirao i rekao pa zašto uvijek u kolovozu nismo u mogućnosti doći i sad idemo ka tome da prezentiramo našu baštinu što većem broju turista. Vrijeme je prohujalo. Prošli su ovuda benediktinci, templari, Ivanovci, Turci i Mlečani. Tu su stolovali kraljevi i banovi. Ovo je podneblje iznjedrilo u svijetu nadaleko poznate umjetnike, braću Vranjanin.
Vrana u svojim raskošnim njedrima krije brojne neistražene tajne. Prema svemu sudeći, za Stari grad uskoro bi trebala započeti nova era.